čovjek može ići, braćo, sa jednim od dva puta. Imate put kojim naginju i kojim idu meleki. A imate put kojim idu šeitani. Trećeg puta nema. Možeš biti dobar i loš. Nema nešto između. Pa onaj ko slijedi Allahovu uputu i ko slijedi njegove propise, taj naginje putu meleka. A onaj ko slijedi svoje strasti, on naginje sigurno onome putu koji će, znači, izazvati nedaću i nevolju pod njega, znači na sudnjem danu.